najveća vrijednost. Vi ste svi katolički vjernici. Da. A da li vas je netko od pravoslavnih svećenika pokušao pomoći vama ili nekom drugom od Hrvata? Nije niko. Dok smo mi bili tamo, nije nas niko pomagao. Nije niko. Ne znate za nijedan takav slučaj? Nije. Ma budite ljubezni, vaši kolege, pravoslavni svećenici, ne čini mi se baš da se s ovim za ljude, Hrvate, pogotovo teškim okolnostima, baš iskazali. Pa ne mogu ulaziti do kraja u problematiku ekumenizma u ovim prostorima, iako ja osobno smatram da je dotle dokle samo jedna strana goni ekumenizam, da je ekumenizam znanstvena fantastika. Prije par mjeseci, prije ovih famoznih događanja svih u Pakracu je, na primjer, moj kolega po svećeništvu i biskup, episkop Šibenski, potpisao jednu stvar, jedan papir famozni, koji ja kao čovjek nikada ne bi mogao potpisati, a kamoli kao svećenik. Potpisao je kako ovdje Hrvati siluju žene pravoslavne srpske, kako je srpski narod ugrožen, kako se ovdje famozne stvari događaju Srbima. A ako se pojavi jedan primjer ugroženosti, one čiste ljudske ugroženosti nastale iz čiste zlobe, onda ću ja skočiti s mog zvonika ću skočiti. Samo jedan primjer nek se navede. A međutim imamo suprotnih primjera. Suprotnih primjera ima koliko god hoćete. Jer svi ljudi ovi što ih vidite tu, svi imaju svoju posebnu priču i ona je nastala od suprotne strane. Ali izazvana djelovanjem. Izazvana je djelovanjem ljudi koji su uzeli oružje i bore se ne znam ni ja protiv čega. Bore se protiv par tisuća helikoptera koji na kraju postanu nevidljivi. Bore se zapravo ko Don Kihot protiv vjetrenjača koje uopće ne postoje. Ali tragedija je u tom što ti ljudi predvodeći svoj narod vode njih u katastrofu jednu strašnu. Jer pazite, djeca se ovdje oko mene igraju, srpska i hrvatska jednako. Taj mali čovjek je tu, on mora doći ako dođe ljeto. Pa čitava ta grupa Srba ovdje koja živi mora doći k meni na bunar. Mora se doći napiti vode. Ona mora tu živjeti, ali ona je tu mirno živjela i živjet će koliko god se Hrvata tiče. Ali nju predvodi i jednostavno je straši grupa luđaka od koje ja strepim. S pametnim čovjekom vi uvijek nađete neki dogovor. Ali s luđakom, luđak ništa ne vidi nego ono zašto je pošao jednostavno vas želi poništiti. Kako vam prođe dan? Vi ipak niste navikli ne raditi, jel? Pa dosta teško. Jer nemam tu, jednostavno ne volim izlaziti. Ipak je to neki osjećaj, mi smo izbjeglice tako, kako se reče. Pa ništa, s djecom sam tu, a normalno, dug je dan. Ipak sam tamo i imala posao i došla bi s posla, radila bi vrt i poljoprivredom, bavili se i tako. Čime ste se sve bavili? Pa čujte, imamo vinograd, orali smo kukuruz, ječam, dosta smo bašče radili, livade, trava. Jučer ste kupili, dici, trešnje ste kupili. Da. Imate gore svojih trešanja? Da, imam i to od najranijih do najkasnijih. Sve. Svoje trešnje gore? Sve svoje. Te su trešnje isti oni Srbi komšije godinama jer nikad im nije niko branio. A ne samo to, nego uvijek smo sve dijelili. Ne znam šta bi vam rekla. Jednostavno, mislim, iznenadilo me dosta da su to neki ljudi koji su došli, ne znam odakle, možda dalje. Nego najžalosnije što su to naše ipak komšije. S kojima sam u osnovnu školu išla i onda me dočeka na putu s automatom i tako. Mislim, to isto nije lijep osjećaj.
jednostavno okreću glavu, više niko nikog ne pozna, niko ne dolazi u taj naš komšiluk. Dok smo prije, stalno smo skupa bili. Izuzev ne mogu reći, ima njih par u selu koji smo ipak, ostali smo, to je sve malo. S obzirom da po čitave noći slušate pucanje. Kako to da vas niko nije pokušao zaštititi? Pa nikada nije niko došao u taj naš komšiluk pa reka nemojte se bojati tako. Nikada. I oni koji su dolazili jednostavno su prestali. Znam isto, žena bi rekla ja eto dođem, ali više ne smijem ni ja ko što sam prije. Jer ako do čega dođe, jednako ćeš biti onda i ti i ja, zato što se skupa družimo. Tako. Ajde kuki tamo. Ajde, idemo ustati. Recite, ostali ste bez ičega, bez doma, bez imanja, posla, a troje djece. Je. Kako dalje? I vidite, to ni ja sama ne znam. Jer ipak ja sam mislila, tu sam dicu rodila, troje dice, jer sam znala da bi mogla i da imam did. Da bi odgojila i da bi jednostavno od njih napravila da postignu koliko toliko najbolje što mogu im pružiti u životu. A sad jednostavno ne znam šta da im rečem, di pripadaju, kako, s čim. Ne znam, eto, da mi je naći makar kakav posao, pa raditi. Možda bi opet nekako drugačije na sve to gledala. A ovako ne znam sama. Jer ja bar mislim da nikad više tamo života nema zajedno. Nikad to ne može biti kao što je bilo. Ja se sjećam, moj pokojni otac, on je u 2. mjesecu umra. On je pričao kako je bilo njemu kad je bio dite. U onom prošlom ratu. Kako su bižali, kako su pokojnog dida odveli i tako. To sam prije nisam baš toliko obraćala pažnju na tu njegovu priču, ali znam kako im je bilo. Nisu mi nikog odveli, ali to je jednako. Jer ja sam čak prošlu godinu još kraj samog prozora od kuće su pucali iz automata, rafale, meni dica pred kućom se igraju. To je jako ružno. To je toliko psihički. Bar sam ja bila u takvom stanju da sam ostala tamo, ko zna šta mi bilo. Ne znam. Ti ljudi jednostavno postigli su dosta. Mi smo mlađi svi morali otići. To su i želi od uvijek. Tako. Malo je onih stvarno iskrenih ljudi koji eto shvaćali su. Izvinite, moram maranicu uzeti. Ali Kažu da su Srbi naša braća. A možda neki jesu, neki nisu, zavisi. Ne treba baš sve ni osuđivati jer nisu svi isti. Kako može rasti pravoslavni narod u vjeri ako mu je episkop, na primjer Kadar, potpisati jednu peticiju u kojoj stoji kako Hrvati ubijaju Srbe, kako pljačkaju, kako varaju, kako ponižavaju, kako jednostavno siluju žene. Pa zamislite to. Pa to, kad bi ja znao da jedan Hrvat siluje jednu ženu ovdje u Drnišu, ma ne bi od njega, čini mi se, ostalo ništa. Hrvatu. Šta će meni Hrvat silovatelj? Šta će meni Hrvat lupež?
A lupežu je svako mjesto samo u zatvoru, nigdje više. Ali čovjeka zato treba odgajati. Ja kao vjernik činim sve ovo da mogu čovjeka odgajati. Ali od glave riba smrdi. I znači tako, nisi baš imao prijatelja gore. Ima sam ovdje iz susjednog sela, ovi isto što su bili Hrvati. Pa sam išla nekad kod njih igrat dole i tako. Kate, izbilja neš više ići kući? Neću, A Milona išla, šta misliš? ne znam. A? Hoš ići kući, reci. A? Molim? Nisam te čuo. Kući. Neš ići kući.